Nalazimo se u društvu dvije Marije. S nama su Marija Lovrić i Marija Češkić. Za početak, gospođa Lovrić, hoćete nam se predstaviti? Ja sam Marija Lovrić, diplomirana ekonomistica po struci, 32 godine, udana, majka dvije kćerke blizanke. Evo i pored 10-godišnjeg iskustva u struci, bavim se i pisanjem i do sada sam izdala, znači, 4 zbirke pjesama. A gospođa Marija Češkić? Ja sam Marija Češkić, imam 27 godina, magistrica prava po struci. Osim toga, bavim se politikom, bavim se promocijom Hercegovine i edukacijom nezaposlenih žena. Gospođo Lovrić, vi ste nositeljica liste ispred koalicije HSP dr. Ante Starčević BiH i Hrvatske demokratske unije BiH, te trenutno vijećica u gradskom vijeću Široki Brijeg. Dok ste vi, gospođo Češkić, najmlađa zastupnica u Skupštini županije Zapadno-Hercegovačke, a bili ste nositeljica liste za opće izbore 2014. godine. Kako je biti žena u politici? Gospođo Lovrić. Pa evo, prije svega želim istaći da sam izuzetno ponosna, evo, što sam dobila priliku kako od svoje stranke HSP dr. Ante Starčević, tako i od naših koalicijskih partnera Hrvatske demokratske unije BiH, što sam dobila priliku da budem nositeljica liste i to moram se pohvaliti, jedina žena u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, mada to ne smatram kao nešto što je trebalo bi biti puno više žena nositeljica listi. I evo, gledam to kroz broj kvota, znači imamo nekakav omjer 60-40. Ako pričamo o ravnopravnosti, 60-40 nije ravnopravnost. I žena ne bi trebala biti samo broj na toj listi, nego bi trebala biti, znači, žena koja će aktivno sudjelovati u političkim odlukama i u svim razinama vlasti, a svjesni smo da bez obzira na kvote jako je malen broj žena koji trenutačno obnašaju, znači, bilo kakvu funkciju na bilo kojim razinama vlasti. Evo, ovom prilikom bi, znači, pozvala što više žena, što veći broj žena da se aktivno uključuju u sve političke procese jer one to doista mogu. Nakon 9 godina bavljenja politikom, aktivnog bavljenja politikom, znači sa 18 godina sam ušla u politiku, ja mogu samo zahvaliti dragom Bogu što je moj prvi izbor i jedini izbor bio HSP dr. Ante Starčević Bosne i Hercegovine, jer ni u jednom trenutku činjenica što sam žena nije predstavljalo problem, da pače, u ovoj stranci uvijek ženama pružala prilika da pokažu ono što znaju i da se mogu boriti kako unutar stranke, tako na terenu. Marija i ja smo primjer da žena može se baviti aktivno politikom, da može imati i pravo na riječ i pravo da se bori. Ali isto tako, naš mentalitet i naše društvo trenutno nije pogodno za žene da se bave politikom. Ja sam uvjerenja da sposobnost nema spol. Ono za što si sposoban, zato trebaš imati priliku da pokažeš. Isto tako, u politici za ženu potrebno da ima jak karakter, da vjeruje u ideju koju predstavlja i da bude spremna na proces i spremna na činjenicu, ako nisi u stranci na vlasti, da će ti trebati godine pa možda i desetljeće da tu ideju učini živom, da je pokaže živom, ali osim toga, jaka vjera je najpotrebnija u ovom poslu za jednu ženu. Na kraju krajeva, tko je prije 3 mjeseca mogao računati da će vam Luka Modrić biti najbolji igrač na svijetu, evo vidite kako se dugogodišnji rad isplati. Što biste posebno istaknuli kroz svoje trenutnačno obnašanje, vi kao zastupnice gospođice Češkić i vi kao vijećica gospođo Lovrić? Pa evo, vi znate da smo mi u gradu Široki Brijeg, znači oporbena stranka, jedna stranka ima vlast i samim tim dosta je teško jer sve odluke može donijeti jedna strana. Međutim, ja uvijek kažem, mi stojimo, ne odustajemo u svojim namjerama, mi se borimo. I ono zašto se ja zalažem, ne bi trebalo biti bitno iz koje si stranke. Ako ima bilo koji vijećnik, odnosno vijećnica, bilo kakvu dobru ideju, trebalo bi, znači, tu ideju podržati bez obzira na stranačku pripadnost. Na sjednicama uvijek, naravno, ističem probleme s kojima se susreću naši građani, odnosno građanke. Isto tako planiram raditi ako Bog da postanem zastupnica u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Ono što ističem je, znači, ta socijalna kategorija, znači, kod nas je jako loša, isto tako infrastruktura, problem iseljavanja, ne možemo pred tim zatvarati oči, to su sve neki problemi. Problem je i osoba s invaliditetom, to možda je posebno naglasila, pošto su oni kod nas još uvijek, znači, se nalaze, ajmo reći, u tim marginaliziranim skupinama društva. I puno je nekih stvari koje se mogu rješavati, samo evo kažem, opet je bitno to što se većinom kod nas ne podržava ideja, nego se
gledaju, odnosno odluke se donose na osnovu stranačkih pripadanja. Pa evo, na kraju mandata u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke, evo, s ponosom mogu istaći da sam najmlađa zastupnica u ovom mandatu, a s druge strane, donekle me veseli činjenica, jer to nije ni približno koliko bi se zapravo trebalo i moglo, to da prema izvješću Centra za civilne inicijative koji prate redovno rad Skupštine, da sam jedna od najaktivnijih zastupnica oporbe. Naravno, drago mi je što nisam šutjela, što ja tu nisam bila samo neko će podići ruku za protiv ili suzdržan. Drago mi je što sam mogla izreći neke stvari za koje su mnogi vjerojatno se ne bi ni usudili upitati. Drago mi je zbog amandmana koji nažalost nisu prošli jer naravno većina je na jednoj strani. I sada nam tek slijedi mandat ako Bog da, tko god bio ispred ove koalicije, da nastavimo onaj posao koji sam ja započela u ovom mandatu. Što smatrate trenutno gorućim pitanjem o Županiji Zapadno-Hercegovačkoj? Pa evo, malo prije sam istakla znači neke od problema s kojima se susreće grad Široki Brijeg, ali mogu slobodno reći da se svi gradovi u našoj županiji susreću sa sličnim ili istim problemima. I Posušje, i Grude, i Ljubuški, naravno i Široki imaju problema sa rješavanjem problema infrastrukture. Imaju problema sa iseljavanjem. Koliko god mi htjeli to gurati pod tepih, ne možemo takve stvari sakriti, jer je to evidentno i događa se. Naravno, tu su problemi naših branitelja koji su bili tu kad je bilo najteže, a sad evo svi ih nekako pokušavaju, ne znam, nije marginalizirati, nekako ih ne dati im da oni kažu, zapravo da kažu svoje mišljenja, a bili su tu kad je nama bilo najpotrebnije. Zatim evo moram istaći taj problem sa zbrinjavanjem znači otpada. Mi u svom programu kao koalicija znači dali smo neka rješenja, dali smo odnosno prijedloge rješenja koje ćemo naravno provesti ukoliko na ovim izborima dođemo na vlast. Prije svega to su znači poticanje mladih na samozapošljavanje i zapošljavanje putem raznih poticaja. Zatim infrastruktura je nešto što bez čega ne možemo. Prvo što se treba odraditi da bi gospodarstvo se moglo razvijati. Našim poduzetnicima treba smanjiti ta porezna opterećenja jer na taj način bi oni mogli znači, podignuti plaće radnicima koji rade. Zatim treba tu pomoći osobama s invaliditetom. Mi smo naveli u svom programu da želimo da udžbenici budu besplatni za osnovno i srednje obrazovanje jer samim tim bismo smanjili opterećenje naših roditelja koji svaki put, svake školske godine izdvajaju određen, pa mogu reći slobodno i veliki iznos, znači samo na opremanje svojih školaraca. Pristavno smo okruženi činjenicom da velik broj ljudi iseljava i to mene boli ne samo kao Širokobriježan, ne samo kao nekoga tko živi u Zapadno-Hercegovačkoj Županiji, nego kao Hrvaticu u Bosni i Hercegovini jer najmalobrojniji smo narod. Pogotovo zbog činjenice gdje god dođem, bilo koji dio Bosne i Hercegovine, kad kažem sam iz Zapadne Hercegovine, svi misle da ovamo teče med i mlijeko. Ja ne kažem, poduzetnička klima je bolja nego u ostatku države, međutim, oni ljudi koji se javaju je stvar zaposlenja. Dakle, oni koji odlaze nemaju posao, ali nije lako onima koji ostaju, jer vidite situaciju da ljudima, čak i ako su zaposleni, nisu zadovoljni uvjetima. Meni je poražavajuća činjenica da se prijeti ljudima da će doći bilo tko drugi raditi umjesto njih za puno manju plaću. Brinu me i mladi, ne znam kako može biti, mislim, ne znam niču situaciju u domu kako je, sama dolazim iz radničke obitelji, sama znam kako je bilo studirati, a imam samohranu majku, ali zar ne bi bilo nekako, ne kažem lakše, ali drugčije kad radiš u svojoj državi, drugčije kad ideš negdje gdje nemaš ni pravo glasa. Voljela bi da se mladi ohrabre, da nije usudim za reći krvna bitka za državne poslove, da dugoročno što znači imati državni posao, činjenica je da je naš mirovinski sustav u kolapsu, da MMF pritišće, da su naši pravunuci zaduženi i u jednom trenutku morat će se privatizirati državne tvrtke, a to znači da 2/3 ljudi otpada. Što tada, kada im bude još možda potrebniji novac nego sada? S druge strane, žao mi je što vlast ne čini, odnosno malo čini da ljudi ostaju ovdje, pa bilo to kroz poticaje, bilo pri rješavanju stambenog pitanja, bilo pri financijskom pomaganju da djeca lakše i mogu se obrazovati. Znam, kad sam predložila amandman za 2018. godinu, na prijedlog proračuna za 2018. godinu u Skupštini Županije, kada sam kroz amandman tražila da se bar 500 maraka da
da je u 9. mjesecu obiteljima koji imaju 3 više djece, jer puno ljudi mi se obrati u svakodnevnom životu i kažu: Marija, može li se išta tamo, jer kad dođe 9. mjesec ljudi jednostavno ne znaju kako, jer svake godine se mijenjaju knjige, kako prenijeti djecu. S druge strane imamo taj neki trend da ako dijete nema markiranu odjeću, vidjeli smo ovu situaciju kad su sa djecom koja su imala odjeću iz Lidla, kako su se ponašali prema njima. Znači, roditelje to boli, jer vide da ne mogu svoju djecu omogućiti koliko bi bar htjeli. Zašto mlade osobe, a i žene, sve rijeđe ulaze u politiku? Pa evo, ja bih tu prije svega istaknula da, iako smo u 21. stoljeću, dosta tu vlada još taj patrijarhalni stav gdje su muškarci, više izraženi i više im se daje na važnosti nego ženama, ali to uistinu nije tako. Znači, žene su sposobne i žene se dokazuju na mnogim poljima. Ono što evo koristim ovu priliku da pozovem, znači, sve mlade ljude, sve žene, a i muškarce, da se što više uključuju u te političke procese. Jer politika je ta koja sve diktira, znači, i pozvala bih da iziđu i na izbore, znači, da ne prespavaju taj dan. Neka se što više ljudi uključi i onda samo tako možemo prije mijenjati neke stvari. Često mi se pita pitanje, budući da sam mlada ušla u politiku, zašto mladi rijetko ulaze u politiku? Imamo dvije situacije. Prva je stvar odgoja, odnosno činjenica da su naši roditelji živjeli u jednom socijalizmu, a sada živimo u kapitalizmu, je potpuno drugi način pristupa. A s druge strane, dosta vlada kultura straha. Znate, ako se mlada osoba priključi određenoj političkoj opciji koja nije trenutno na vlasti, da zbog toga neće imati posao, da zbog toga možda neće sutra dobiti građevinsku dozvolu, da bilo šta ako krene raditi da će biti zaustavljena. Često radim radionice za mlade gdje ih potičem da žive svoje snove, ali shvatila sam da jednostavno u ovim postsocijalističkim zemljama to živite svoje snove, to kao ideja ne prolazi. Onda se upitam, razmišljaju li u novčanom smislu, odnosno u izgradnji karijere, kad ljudi traže samo državne poslove. Ukoliko postanete zastupnice, gospođo Lovrić, a vi, gospođe Češkić, nastavite svoj rad na mandatu od 2018. do 2022. godine, što možemo očekivati od vas? Pa evo, ja kao što sam već i ranije spominjala, znači djelujem već u gradskom vijeću grada Široki Brijeg i ono što, po čemu me svi mogu pamtiti, jest da sam najaktivnija zastupnica, odnosno vijećnica u gradskom vijeću. Moj posao je, znači, da budem aktivna, da ne budem pasivna, znači ljudi mi nisu izabrali da samo dignem i da spustim ruku, nego da jasno i glasno iznesem svoj stav i svoje mišljenje i svoje prijedloge. Na kraju krajeva to želim raditi, znači, kao zastupnica u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, samo što smatram da, znači, više prostora bi trebalo biti, znači, u Županiji za rad. Kao evo, jedan od prijedloga koje su prošli, znači, u gradu Širokom Brijegu, bio je moj prijedlog, znači, jednokratne novčane naknade za svako novorođeno dijete. Usvojeno je 500 maraka, iako sam ja tražila da taj iznos bude barem 1200 maraka. Ali ono što mogu poručiti, znači, neću biti pasivna, biti ću aktivna i svatko od vas, znači, od bilo kojeg građana mi se može uvijek javiti i bit ću slobodna, znači, prenijeti svako vaše pitanje, jer zato sam izabrana, odnosno na tome ću i raditi. Ista stvar, znači, nastaviti aktivnost, još veću aktivnost u idućem mandatu ako ponovno postanem zastupnica, to biti za običnog čovjeka, znači da obični čovjek tebi može reći: ovo me muči, koliko se može učiniti, pa bar pokušati nešto učiniti za tog čovjeka. Ako ne, ništa drugo, bar kroz medije upozoravati što se događa na terenu i koliko se to može ostvariti. I nakon ovih svih pitanja, vaša poruka za birače. Pa evo, ja to stalno ponavljam, ali evo opet ću. Znači, vrlo bitno je da ne prespavamo izbore 7.10.2018. godine, jer svako 4 godine imamo priliku za promjene. Ako ne iziđemo, da nismo ništa uradili. Bitno je izići, znači dajte svoj glas, imate sada i priliku, a imate i za koga. Izaberite one koje mislite da će najodgovornije raditi svoj posao, da će najodgovornije predstavljati vas kao građane, odnosno građanke naše županije. Dajte svoj glas, dajte priliku Hrvatskoj stranci prava dr. Ante Starčević Bosne i Hercegovine i Hrvatskoj demokratskoj uniji
Bosne i Hercegovine koje nastupaju kao koalicija na ovim predstojećim izborima. Podržite sve naše kandidate i kandidatkinje s liste, mene kao nositeljicu liste i evo neka nam taj 7.10. bude doista jedan novi početak jer možemo i moramo bolje. Predugo se vremena ratovala i previše života izgubljeno da bi mi danas imali priliku izaći na izbore i imati svoja građanska prava. Nemojte to shvatiti zdravo za gotovo. Imate pravo birati, imate pravo iskazati svoje mišljenje, pa da ništa drugo preko glasačkog listića. I evo, neka vaš izbor bude HSP dr. Ante Starčević Bosne i Hercegovine i Hrvatska demokratska unija Bosne i Hercegovine.